mađarskom stranom sklopljen 2019. Ali možete reći samo što on podrazumijeva, jel podrazumijeva isto i dio usluge air policinga i u tom smislu jesu li Mađari nešto propustili napraviti što ih obvezuje tim ugovorom? To je dogovor o tome da vam zrakoplovi savezničke zemlje pomažu u kontroli vašeg zračnog prostora. Ako govorimo o ovome sada što se dogodilo, to sam rekao na početku, to smo pojasnili i prije i to sam rekao na presici sa španjolskim premijerom prekjučer. Dakle, vrlo je važno da to i javno zna da li je NATO nešto propustio ili nije. Kako funkcionira sustav motrenja? Funkcionira tako da radarski sustavi zemalja, saveznica, prate što se zbiva u njihovom zračnom prostoru. I oni javljaju drugim zemljama, recimo onima gdje neka letjelica ide prema njihovom zračnom prostoru ili njihovom teritoriju, i javljaju u Torrejon. Torrejon je zapovjedništvo NATO-a za južni dio NATO članice. U Njemačkoj postoji jedno isto tako zapovjedništvo koje je za sjeverni dio članice. Sve ove zemlje, i Rumunjska, i Mađarska, i Hrvatska, su pod Torrejonom. Torrejon, dakle NATO, zna nešto ako mu to kaže Rumunjska, ako mu to kaže Mađarska, ako mu to kaže Hrvatska, Slovenija, Italija. Bez da oni to jave, oni to ne znaju. Eventualno, u izvanrednim okolnostima, ako je baš tada u tom trenutku na području gdje je ta letjelica u zraku, slučajno neki avaks, neki drugi zrakoplov koji to može registrirati, pa da on eventualno direktno javi, što u tom trenutku nije bio slučaj. Dakle, tu s te strane ovaj sporazum koji postoji, koji treba tek operacionalizirati, ima drugi mirnodopski, recimo to tako, karakter, ovo je bila situacija u kojoj NATO provodi operaciju plemeniti štit i u kojoj ovakva vrsta informacija jednog vrlo zahtjevnog prepoznavanja da li je neka letjelica zaista letjelica ili samo neki ocijaj, odraz, uglavnom ova letjelica je se pojavila i nestajala je na radar. Dakle, nije bila prepoznata kao pravi alarm, nego je bila kvalificirana, ako se ja dobro sjećam, nešto što se naziva false track. Znači da je bilo, pa nije. Jer bilo je situacija, dakle kako to izgleda u praksi. Recimo, neki avion ne uključi svoje aparature za davanje signala, a na radaru ga vide. Možda neka letjelica koja može imati neku zlu namjeru. Što se onda događa? Alertira se dežurni borbeni bojac, bilo naš, bilo mađarski, bilo rumunjski, on ide u zrak, dolazi na tu lokaciju i piloti idu se neposredno uvjeriti o čemu se radi.